Bošnjačka kulturna zajednica organizirala je tribinu u znak sjećanja na sandžačko-bošnjačkog stvaraoca Ćamila Sijarića. Kako kažu organizatori, povod organiziranja ovakvih tribina ima prije svega cilj kako bi se na neki način odužili tom stvaraocu. Dijela Ćamila Sijarića predstavljaju nezaobilaznu literaturu za sve buduće istraživače Balkana. U svojim knjigama opisao je običaje i spone između čovjeka i prirode. Ovim skromnim doprinosom htjeli smo da zapravo ne dozvolimo da nam se naše kulturno pamćenje pretvori u neke trenutke kada želimo samo da imamo neku našu vlastitu korist, da pamtimo samo ono što je važno za naš trenutni vremenski period u kom živimo, već da znamo, da cijenimo naše prethodnike, ljude koji su nas zadužili i koji zapravo predstavljaju simbol onoga što znači Sandžak, onoga što znači Bošnjak, odnosno onoga što znači sandžaško-bošnjaška i bošnjaška književnost. Ćamil Sijarić je na najbolji način prezentirao Sandžak. Najviše je pisao o svom djetinjstvu u rodnom kraju Šipovici, o sudbinama i problematici identiteta sandžačkog čovjeka. Ovo su naši humanizam i renesans. Zašto? Ovo je preporod. Bošnjačka preporod. Šta obnavljamo? Obnavljamo kulturno nasljeđe, ogromno književno nasljeđe koje bezmalo traje 6 vijekova ukupno ovdje i ova 100 godina od rođenja najvećeg pripovjedača bošnjačko-sandžačke književnosti. Dijela Ćamila Sijarića moramo čitati i iz njih učiti kako nam se ne bi ponovila sudbina iz prošlosti. Ćamil Sijarić je originalan pisac, pjesnik, esejist i romansijer. Zdravite mi Nivaš, magistru realizmom svjetskoj literaturi je se Ćamil Sijarić. I zbog toga je on značajan u svjetskoj literaturi. Međutim, kad pripadate malo jeziku, jeziku koji nije utjecajan, onda ni on nije mogao tako brzo doći na svjetsku pozornicu. Da je pripadao nekom utjecajnom jeziku, kao recimo španski, engleski, neki od utjecajnih arapskih jezika, svakako da bi on bio zabilježen u svjetskoj literaturi kao neko koji je unio revoluciju u svjetsku književnost. Zavičajne teme i priče o običnom čovjeku Ćamil Sijarić uzdiže na viši nivo. U svojim dijelima on je u potrazi za iskonskim čovjekom koji nije podlijegao slabostima. Ovim skupom želimo da upoznamo i posjetimo našu kulturnu javnost na domete ideje kao i kako Sijarića, tako i plejade pisaca sa kojima Ćamil Sijarić izrasta tijekom 20. stoljeća, naročito u prvoj polovini 20. stoljeća. Ova tribina je jedna u nizu tribina koje će se organizirati u čast i znak sjećanja na ovog velikog sandžačkog pisca.